Istarska kreditna banka Umag. Tradicija, sigurnost i uspjeh. Više od 60 godina s vama. Dobrodošli u vijesti Istre i Kvarnera. Dobra vam večer. Početkom tjedna u Novigradu je potpisan ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava iz EU fondova za projekt valorizacije prirodne baštine u Istarskoj županiji unaprjeđenjem konkurentnosti turističke ponude. Partneri na ovom projektu su gradovi Rovinj i Novigrad, te općina Tar-Vabriga. Ukupna vrijednost projekta je 15 milijuna kuna, a odobrena sredstva iz europskih fondova su gotovo 7 milijuna. Cilj projekta je doprinijeti unaprjeđenju konkurentnosti turističke ponude valorizacijom prirodne baštine na području ovih jedinica lokalne samouprave. Naime, projektom se do sada neiskorištavana prirodna baština stavlja u funkciju s ciljem da generira nove turističke sadržaje i doživljaje. Za potrebe ovog priloga pozabavit ćemo se kamenolomom Fantazija ili ti Cava di Monfiorenzo u Rovinju, koji će se putem ovog projekta urediti u geološki park. Prvi čovjek grada, Marko Palijaga, pojašnjava što će se na toj lokaciji izgraditi. Dakle, trebali bi dobiti jedan lijepo uređen prostor, parkovno uređen prostor sa stazama, parkiranjem, vizitor centrom i cijelom valorizacijom, dakle, tog vrijednog nalazišta na kojem se vidi geološki, dakle, geološki razvoj zemljine kore, koji je interesantan i smatramo da je interesantan ne samo za buduće geologe ili one koji se amaterski bave sa geologijom i fosilima i svim takvim zanimljivostima, već i za naše učenike škole, srednje škole, ali i turiste koji su, evo, sve više volimo kazati da se približavamo ili da idemo ka turizmu događaja. Kamenolomom Fantazija upravlja javna ustanova Natura Histrika, koja će provoditi i nadzirati sve radove koji se tamo budu odvijali u idućih 18 mjeseci, koliko je predviđeno za realizaciju ovog projekta. Detaljnije o svemu donosimo u našoj idućoj emisiji Rovinjska kronika, koja je na programu TV Nove u nedjelju 2. prosinca u 19 sati. Prvi afrički Nobelovac, nigerijski književnik Vole Soyinka, danas je otvorio 24. sajam knjige u Istri. Time je započelo 11-dnevno slavlje slobode, ovogodišnje tematske odrednice. Svečanost otvorenja uveličala je Amira Medunjanin uz pratnju džez pijanista Bojana Zulfikar Pašića, a nastup je posvetila Predragu Luciću, kome je posvećen i ovogodišnji sajam. Snije pade na behar, na voće, snije pade na behar, na voće, neka ljubi kogod koga hoće. Pjesma Amire Medunjanin uveličala je program svečanog otvorenja i vrlo emotivno podsjetila sve na prerani gubitak svog prijatelja i iznimno velikog čovjeka, Predraga Lucića, koji se u svom radu uvijek zalagao za slobodu i kojem je ovogodišnji sajam u cijelosti posvećen. Mi ovdje na sajmu i zato mu ga posvećujemo. Nikad ni sa kim se nismo osjećali tako slobodnima kao s Predragom Lucićem. Jedino što mogu reći, mogu ponoviti što je rekao Boris Dežulović, da nema riječi u našem jeziku za Predraga Lucića. Ali možda ima te osjećajnosti u Amirinom glasu i u svirci Bojanovoj, koji podsjeća na njega, odnosno podsjeća na atmosferu koja je bila na ovom sajmu kad je Predrag bio tu. Velikom makedonskom dramskom piscu Goranu Stefanovskom, koji nas je napustio prije 2 dana, počast je odana minutom šutnje te posvetom regionalnog programa Makedonija čita. Otvorenju su prisustvovali i predstavnici vlasti, istaknuvši važnost ovako velikog kulturnog događaja za sve građane Pule i Istre.
Očekujem vidjeti i čuti nove glasove, upoznati nove ljude. I upravo je to najveća vrijednost ovoga sajma, kojega eto, pratimo i podupiremo već godinama, ne samo Ministarstvo kulture, nego i druge institucije. Po meni spiritus movens ovoga sajma, gospođa Magda, pa ovako ima popriličnu visoku letvicu očekivanja od grada. Rekla mi je za otvorenje ovoga sajma da očekuje samo dvije stvari. Lijepo vrijeme, potrefilo se, i sigurnost i stabilnost u financiranju sajma u naredne 3 godine. Pa obzirom da su jučer gradski vijećnici usvojili proračun za 2019. sa projekcijama za 2020. i 2021. sajma Magda, možete biti na miru. Najveća novost sajma u novom je knjižarskom načinu izlaganja knjiga. Naslovi više od 200 nakladnika, od kojih je 50-ak u Puli prvi puta, izložene su po 12 tematskih cjelina. U Pulu su iz raznih krajeva svijeta došli svjetski poznati autori, a čast otvorenja pripala je prvom afričkom dobitniku Nobelove nagrade za književnost i velikom borcu za slobodno društvo. A so finally we come to my all important speech of this afternoon. Could you hold that for me, because this is going to take some energy and some time to read, you know, it's such a long speech. I na kraju ovog mog prevažnog govora. Sažram že odvorem. Mnogobrojni posjetitelji odmah su se slili pogledati novi postav i naslove. U samom holu Doma hrvatskih branitelja posjetitelje je dočekalo veliko iznenađenje. Iza mene vidite izložbu naziva Tolerancija, koju kurira Mirko Ilić, a koja se odnosi na poljski plakat, odnosno na školu u Poljskoj iz koje su iznikli brojni umjetnici i dizajneri plakata. Uz izložbu u Domu hrvatskih branitelja, sajamski program bit će zaokružen i izložbama Poljski plakat Tijelo, Sloboda Ale Mačurina i Dick Skinners Tadeja Vaukmana. Nakon otvorenja, posjetitelji su ponovno mogli uživati u glazbenom sessionu Amire Medunjanin i Bojana Zulfi Karpašića u intimnoj atmosferi Crvenog salona. Učenici Pulske ekonomske škole dobitnici su nagrada za 2 projekta na natječaju Hrvatske udruge poslodavaca. Tim povodom u školi je danas priređena mala svečanost gdje su učenicima i njihovim mentorima uručene nagrade. Riječ je o projektima Shuffle i Mala škola ekonomije, koje su timovi učenika Pulske ekonomske škole kandidirali na natječaj Hrvatske udruge poslodavaca Poduzetnici i budućnosti, namijenjen timovima svih srednjih škola u zemlji, a na kojeg je pristiglo ukupno 176 projekata. Za ovo su 2 projekta nagrađeni s ukupno 10.000 kuna. Na današnjoj svečanosti u školi nagrađeni projekti su i ukratko predstavljeni. Tako je Shuffle jedan inovativan projekt koji je osmišljen kao aplikacija koja pomaže ljudima u prenošenju informacija o slobodnom prostoru za prtljagu na putovanjima kako bi se primjerice izbjeglo njeno dodatno plaćanje u zrakoplovnom prometu. Ova ideja dolazi iz mojeg putovanja, u biti učestalnog putovanja na aerodromima dok sam čekao u redovima i onda bi bio nervozan, hoće mi uzeti torbu, neće mi uzeti torbu, da li ću platiti, morat nešto, i tu je došla neka ideja kao šta bi bilo, kako bi bilo lijepo kad bi samo prebacio onako malo moje opreme nekom drugom, neko drugi onako nema ništa prljage, tako da mu ne bi smetalo, i tu je to došlo jednostavno. Znači da bi se izbjeglo dodatno plaćanje prtljaga. Točno tako, da. Što znaju, recimo, evo zadnje putovanje kad sam bio u Kinu, smo ja i tato morali platiti sve skupa 2000 kuna za ništa. U praksi ona bi mogla imati širu primjenu i na lokalnoj razini. Drugi pobjednički projekt je Mala škola ekonomije, učeničke zadruge Kažun Pulske ekonomske škole, a riječ je o slikovnici kojom se željelo osnovne ekonomske pojmove približiti najmlađima, s kojima je radionica odrađena u Pulskoj osnovnoj školi Vidikovac. Anketirala sam ih i otkrila sam da su neki onako iznad prosjeka, a dok drugi, što je bilo pitanje u anketi, da za porez misle da je vrsta bolesti, pa to je ipak. Evo reci, kako si zapravo došla na ideju za ovaj projekt? Inače sam članica učeničke zadruge, onda u suradnji sa profesoricom, odnosno voditeljicom i mojom mentoricom na samom radu. Ona me potakla da to na taj način razradim i kasnije su tu došla moja ideja o puzlama i ostalim edukativnim materijalima koji bi išli u samu slikovnicu. A tiskanje slikovnice financirat će se upravo novcem od nagrade, čija je promocija najavljena za 12. prosinca u Pulskoj gradskoj knjižnici i čitaonici. Ovaj projekt osvojio i 2. mjesto na državnom prvenstvu u Zadru.
Nagrade učenicima i njihovim mentorima Slavici Lončarić i Zoranu Orboviću uručila je predsjednica HUP-a Gordana Deranja, koja je i sama nekad pohađala Pulsku ekonomsku školu. Jako sam zadovoljna da je upravo ekonomska škola iz Pule dobila ove dvije nagrade. Vidjeli smo kreativnost na dijelu, njihove ideje, trebalo se to i sjetiti i jako sam zadovoljna da su osvojili nagradu, jer kao što smo čuli, svaki dinar dobro dođe i na neki način ono što smo htjeli da taj novac bude u svrhu njihove daljnje kreativnosti i razvoja i novih ideja. Htjeli smo potaknuti ideju uopće o poduzetništvu, da djeca razmišljaju na koji način bi oni bili poduzetnici, što njima pada na pamet kad se kaže poduzetništvo. I jako smo zadovoljni i projektima i odazivom. I mislim da ćemo u tom smjeru i nastaviti. Imamo fond od 250.000 i to su donacije naših članica i mislim da u tom smjeru treba ići. Mislim da obrazovni sustav ne daje dovoljno informacija i treba na sve načine poticati da djeca shvate što više o poduzetništvu. Na natječaj HUP-a Pulska ekonomska škola prijavila je ukupno 16 projekata u kojima je sudjelovalo 60 učenika. Zapravo nisam iznenađen, sretan jesam, ali iznenađen nisam. Mi smo ekonomska škola i uvijek se nadamo dobrim rezultatima na ovakvim natječajima. Ovaj natječaj je bio Hrvatske udruge poslodavaca, poduzetnici budućnosti i eto, mi smo se javili sa velikim brojem projekata. Dva naša projekta su nagrađena kao najbolja i to nam zapravo da je nekakav poticaj sigurno da nastavimo i dalje, jer mislim da se od ekonomske škole tako nešto može i očekivati. 2/3 učenika završnih razreda sudjeluje u ovakvim projektima. Kroz te projekte dobio jedna dodatna znanja koja će im koliko već sutra trebati na tržištu rada. U prostorijama turističke zajednice Pule održana je konferencija za medije na kojoj je najavljen 5. Pulski karneval. Razlog zbog kojeg je konferencija sazvana ovako rano jest početak prijavljivanja za sudjelovanje u povorci, a jedna od novosti jest ta što će se na Pulskoj Karolini naći i veliki šator. 5. Pulski karneval održati će se u subotu 23. veljače iduće godine. Karnevalu će prethoditi tradicionalno predavanje ključeva grada maškarama 17. siječnja 2019. u 17 sati u Gradskoj palači, a 5. ožujka 2019. biti će paljenje pusta kod semafora na Velom vrhu. Karneval kreće kao inače sa Karoline, prvo predstavljanje ispred arene, nastavljaju prema Đardinima, drugo predstavljanje na Portarati, ali Gorijska kola ona nastavljaju dalje po cesti preko rive natrag na Karolinu, a sve maškare idu ulicom Sergijevaca, dolaze na forum gdje će naša grupa Veli vrh Almade stići prva s kamionom i tu će biti dodatna zabava uz njihovu glazbu i nastavljaju dalje Kandlerovom i opet na Karolinu gdje će biti fešta od 15 sati u šatoru sa Mauro Starajom i bendom. Na karnevalu se, kao i prijašnjih godina, očekuje oko 20 karnevalskih grupa iz Istre, Kvarnera i Slovenije sa oko 700 učesnika. Karnevalsku povorku predvoditi će Puhački orkestar grada Pule i Pulske mažoretkinje. Ja ću sve ljude pozvati da dođu na karnevalsku povorku u Pulu na 5. po redu, da se kreiraju što ljepšu masku, da dođu, da se predstave. Ne mora to biti 50-60 ljudi kao što recimo negdje bude, 5-6 ljudi, 10 ljudi recimo, neka se recimo, danas imamo viziju da može se maskirati u bilo šta, doći, jer ipak da budu prijatelji, ljubitelji karnevala. Organizatori 5. Pulskog karnevala su grad Pula, turistička zajednica grada Pule te udruga za očuvanje domaće beside i maškara pulštine i karnevalska grupa Veli vrh Valmade. U kratkim smo vijestima za današnji četvrtak izdvojili. I ove godine od 1. prosinca do 6. siječnja nove godine u restoranima sjeverozapadne Istre održavaju se Dani jadranskih lignji, gurme manifestacija koja nastoji valorizirati lignje Jadranskog mora i jačati svijest o njihovoj vrijednosti u kuhinji. Da je domaća lignja uistinu slasan zalogaj koji se može pripremiti na tradicionalan način, ali i kroz nove zanimljive kombinacije, pokazat će šefovi 7 restorana koji su za ovu priliku osmislili posebne menije po povoljnim cijenama.
Loža u Medulinu od danas do sljedećeg četvrtka otvorena je kao predbožićna igraonica, namijenjena mališanima i svima koji se na trenutak žele vratiti u bezbrižnost dječje igre. Igraonica se može posjetiti u jutarnjem terminu od 9 do 12 sati, te u poslijepodnevnom od 18 do 20. Za vikend će posjet biti moguć u subotu od 18 do 20 sati, a u nedjelju od 9 do 12. U kreiranju predbožićne igraonice svojim su igrama i igračkama sudjelovali niži razredi osnovne škole doktore Mate de Marina. A osnovna škola Stoja pobjednik je nogometnog prvenstva u kojem je sudjelovalo 10 osnovnih škola s područja Pule. U završnici su se susreli Stoja i Veli Vrh, a utakmica je završila rezultatom 2-0 nakon izvođenja sedmeraca. Treće mjesto osvojila je osnovna škola Veruda, a četvrto Vidikovac. Ekipa Stoje direktno ide na županijsko prvenstvo osnovnih škola, dok ekipu Velog Vrha čeka doigravanje sa pobjednikom iz prigradskih škola. Sinoć je do kasno u noć trajala sjednica Pulskog gradskog vijeća, koja je prekinuta i nastavlja se danas. Ipak, predloženi proračun za iduću godinu od 439 milijuna kuna usvojen je s 14 glasova za, 9 protiv i jednim suzdržanim. I prije sjednice se moglo pretpostaviti da će biti maratonska zbog donošenja proračuna i dnevnog reda koji broji više od 30 točaka. Jedna se ticala i trenutno aktualne teme u gradu, a to je odluka o davanju koncesije za 7 pulskih plaža i lučicu Bunarinu. Međutim, već na samom početku predsjednik gradskog vijeća Ticijano Sošić skida sa dnevnog reda tu točku pojasnivši da najprije treba provesti postupak savjetovanja s javnošću. Što se proračuna tiče, sa više od 205 milijuna raspolagat će odjel za prostorno uređenje, komunalni sustav i imovinu. Veliki dio tog novca, gotovo 46 milijuna, bit će usmjereno u komunalnu infrastrukturu. Predviđeno je 37 kapitalnih projekata, od čega 20 za unaprijeđenje prometne infrastrukture. Prije glasanja došlo je očekivano do dugotrajne i žustre polemike. Evo dijelova izjava šefa oporbe Danijela Ferića iz kluba SDP-a i HSU-a te pulskog gradonačelnika. Smatramo krajnje nepoštenim da stanovnici Pule financijski ispaštaju svake godine s novim povećanjem cijena. Podsjetili bi da je ova vladajuća većina predvođena s gradonačelnikom Miletićem donijela niz odluka koje izbijaju teško zarađeni novac iz džepa stanovnika Pule. Povećanje prireza, povećanje cijena vrtića, najveći komunalni doprinos u Istri, najveća komunalna naknada u Istri, smanjivanje socijalnih prava, učeničkih prava, povećivanje cijene vode dva put, odvodnje, odvoza smeća, pražnje septičkih i tako dalje. A da grad Pula istovremeno ima više od 90 milijuna kuna nenaplaćenih potraživanja. Moj postulat je uvijek da probamo razmišljati onima kojima trebamo najviše pomoć, to su naši najmlađi i naši građani treće životne dobi. Ako ste imali želju i volju progledati naš program javnih potreba društvenih djelatnosti, koliko doista pažnju usmjeravamo i prema građanima treće životne dobi, kroz brojne udruge, brojne programe, brojne pomoći. I njima treba pomoć. A što se tiče mlađih, da, ja jesam ponosan na to da u ovom gradu više nema diskriminacije po pitanju cijene koštanja dječjeg vrtića, a nekada je to bilo, čak razlika 1:2. Da, što naše škole imaju i produžene dnevne boravke, da, što za razliku od prije, kad smo imali dobar dio škola sa 3 smjene, danas 8 od 10 škola radi u jednoj smjeni. Drugi dio sjednice nastavljen je danas. Integralnu snimku prikazat ćemo odmah nakon svršetka zasjedanja. Nakon što je općina Fažana nabavila nove posude za odlaganje miješanog komunalnog otpada i njegovo selektivno odlaganje za staru jezgru, koje će se odlagati u podzemne bokseve, početkom idućeg tjedna započinje i sama primjena novog sustava. U tijeku je podjela ključeva za podzemne bokseve koje dijeli Herkulanea, a do sad ih je podijeljeno 200-tinjak. Također do 2. prosinca dijele se i vrećice za selektivno prikupljanje otpada i to za stambene jedinice u Fažani izuzev stare jezgre, a u tijeku je i podjela posuda za poslovne subjekte. Ovim putem bi pozvao sve stanovnike općine Fažana koji već imaju posudu
ali bi ju htjeli zamijeniti za kapacitet veći ili manji od postojećeg, da se jave Puli Herkulanu i to na broj telefona 541-597 i to svakim danom od ponedjeljka do subote u terminu od 7.30 do 13.30. Također isto tako pozivam sve stanovnike općine koji nemaju reguliran ugovorni odnos sa Pula Herkulaneom da se jave, da reguliraju taj odnos, jer početkom prosinca povlačimo sve posude sa javnih površina i jednostavno onaj ko nema reguliran odnos s Herkulaneom neće moći na jedan legalan način zbrinjavati svoj otpad. S Herkulaneom je u postupku i rješavanje statusa privatnih iznajmljivača, a na koji će se način odvijati odvoz miješanog komunalnog otpada, direktor Fažanskog komunalca ističe. Od 3.12. pa do 9.12. sve se povlači sa javnih površina. Nakon toga građani su dobili obavijest na koji način će se prikupljati otpad. I to na način da će se komunalni otpad u Fažani prikupljati utorkom, dok će komunalni otpad u naselju Valbonom se prikupljati srijedom. Što se tiče selektivnog otpada za cijelu općinu Fažana, dakle papir i plastika će se prikupljati subotom, a staklo prvom subotu u mjesecu. Međutim, svi građani će dobiti odgovarajući lećak na kućnu adresu, tako da vjerujem da neće biti nikakvih problema oko toga. Općina je za nabavku i postavljanje dva kompleta podzemnih bokseva uložila gotovo 1 milijun kuna, te u komunalcu vjeruju da će oni opravdati investiciju i biti dobro prihvaćeni kod mještana. Deveto izdanje tradicionalne božićne manifestacije u magični blagdani Natale u Magico predstavljat će svojevrstan blagdanski poklon za sve građane uz pregršt iznenađenja. Od 6. pa sve do 31. prosinca produljenim vikendima u centru grada niknut će u magično selo, mjesto održavanja velike palete izvanrednih manifestacija za velike i male, za sve ukuse i generacije. Prilikom predstavljanja ovogodišnjih u magičnih blagdana, direktor Umaške turističke zajednice iznio je i broj noćenja koje će turisti ostvariti za blagdane na umaškome području. Ove godine kao i prošle bit će otvoreni svi veći hoteli, bit će otvoreni mali obiteljski hoteli, bit će naravno i obiteljski smještaj, odnosno privatni smještaj. A kako smo prošle godine ostvarili u tom periodu adventskom negdje oko 15.000 noćenja, mi očekujemo da ćemo ove godine i sa pojačanim programom i sa bookingom koji trenutno vidimo da se dešava, da ćemo ostvariti barem nešto više od 20.000 noćenja, što bi bio jedan lijepi rast. Ja bih samo iskoristio još priliku naravno da se zahvalim svima koji su bili dio, odnosno i biti će dio ovih u magičnih blagdana. Tu su naravno grad Umag, ustanova Festum, tu je turistička zajednica grada Umaga i tu je hotelska kuća Plava Laguna koja također sponzorira ove naše u magične blagdane kao što je to činila i ovih godina do sada. Bogat program u magičnih blagdana 31. prosinca seli na Trg Slobode, kojeg će svojim uvijek originalnim i zabavnim performansom napuniti ni manje ni više nego Lidija Bačić, koja će sve na najbolji način uvesti u novu 2019. godinu. Uz Lidiju ostatak će večeri sve prisutne zabavljati DJ Andy, a točno u ponoć umažani i njihovi turisti imati će priliku pogledati još jedan spektakularan umagični vatromet koji će osvjetljiti prekrasan umaški poluotok. A i danas pred kraj vijesti odlazimo u susjednu županiju. Sa aktualnostima iz Primorja i Gorskog Kotara javljaju nam se uobičajeno kolege sa kanalari. Pogledajmo u narednim minutama što su nam izdvojili. Ovo gradsko vijeće je prostitucija i politička trgovina na najnižoj razini i mi nećemo sudjelovati u njegovom radu, poručili su HDZ-ovi riječki gradski vijećnici prije sjednice. Gdje SDP koji je u Rijeci praktički u slobodnom padu bjesomučno kupuje vijećnike samo da bi stvorio neku prividnu većinu. Ono čemu svjedočimo je konstantno vrijeđanje gradonačelnika koji dobacuje vijećnicima, a predsjednik gradskog vijeća umjesto da opomene gradonačelnika opominje vijećnike. Na današnjoj sjednici Riječkog gradskog vijeća nisu sudjelovali niti vijećnici Mosta nezavisnih lista i Akcije mladih. Stanje je neodrživo, poručili su iz Mosta. Mi kao manjina nećemo držati kvorum dok jasna većina ne bude artikulirana. Akcija mladih priziva nove izbore za gradsko vijeće. Smatramo da je došlo do prevare birača, do izdaje njihovih glasova i
samim time smatramo da su novi izbori jedino rješenje. Nema političke prostitucije, poručuju iz SDP-a, a na nedolazak dijela vijećnika na sjednicu odgovaraju. Upravo ovaj njihov postupak prema gradskom vijeću govori dovoljno o njima samima, o njihovom političkom radu i ja vjerujem da će to birači i prepoznati. Nezavisni vijećnik Marinko Koljanin danas je za razliku od prethodna dva puta sudjelovao u radu vijeća. Dva puta je kvorum rušen, to je politička dobra poruka. Ne sviđa mi se to opstruiranje radi opstruiranja. Sjednica Riječkog gradskog vijeća je unatoč nedolasku dijela vijećnika održana. Ukupno 23 vijećnika SDP-a, HNS-a, Liste za Rijeku te nezavisni Marinko Koljanin, Zvonimir Peranić te Hrvoje Burić držali su potreban kvorum. Prihvaćeno je izvješće o radu gradskog kazališta Lutaka Rijeka te HNK Ivana Plemenitog Zajca za 2017. godinu. Prijedlog strateškog plana Rijeka pametan grad za razdoblje od 2019. do 2020. godine. Te akcijskog plana za mlade za 2019. godinu i prijedlog odluke o uređenju područja Potok. A prije samoga kraja vijesti nekoliko informacija iz pulskoga HEP-a koji najavljuju radove za sutrašnji petak. Započinjemo sa Labinom gdje će ulica 9. septembra bez struje biti od 8 do 9.30. Mjesta sela Montovani, Zatkari, Milanovići i Petrinčići od 8.30 do 14 sati, sela Pilepići i Lanči od 11 do 14, te mjesto Kukurini od 9 do 13 sati, od kućnog broja 20 do kućnog broja 28. U Pazinu Gabrijelićev Brijeg od 11.30 do 14 sati, mjesta Kaldir, Potoki, Štefanići, Lazi, posebno naselje Kaldir od 8.30 do 14 sati, u Poreću Bajkini, dio Bajkini prema Narduči od 8 do 13 sati, u Puli stancija Kataro od 8 do 11 sati, u Galižani dio poduzetničke zone Galižana 30 od 8.30 do 11 sati, mjesto Ševe oko broja 36 od 12 do 14 sati, mjesta Šikići, Škatari, Valdragon, Ševe i Campanož od 15 do 16 sati, u Puli dio Kraške ulice, dio Santorijeve, dio Dvigradske, dio Argonautske, dio ulice Gregovica, dio Županske, dio Kolhidžanske, dio Medejine i dio Liburnijske ulice od 8.30 do 10.30, te u Rovinju poslovna zgrada u ulici Stjepana Radića broj 2, Art Engineering, uprava i svi poslovni prostori na toj adresi od 9 do 10.30 sati. A što nam donosi prognoza vremena za sutrašnji petak? Hoće li se nastaviti vedro i sunčano, ali osjetno hladnije i svježe? Pročitao nam je Damir iz Pule. Djelomično sunčano i hladno. Postupno uz porast na obale, a na jugu Jadrana je navečer moguće slaba kiša. Ujutro je u gorskim predjelima, osobito u Lici, moguć slab snijeg, a u središnjim krajevima magla. Na Jadranu je umjerena još ujutro i mjestimice jaka bura, postupno slabjeti, a poslije podne će zapuhati istočnjak i jugo. Temperatura od 8 do 13 stupnjeva Celzijusa na obali i otocima. Stigli smo do kraja vijesti Istre i Kvarnera. Hvala na pozornosti, ostanite sa nama i u nastavku kada slijedi Medulinska kronika, potom Odaberi zdravlje, pa onda i nastavak snimke sjednice gradskog vijeća. Bilo je to sve za danas. Srdačan pozdrav i doviđenja.